Svakim danom u Hrvatskoj sve više ljudi završi na ulici. Prihvatilišta su puna, liste čekanja rastu. U 10 prihvatilišta za beskućnike na godinu se zbrine 400-tinjak osoba. Najviše, čak 44% beskućnika, zbrinuto je u Zagrebu, a najmanje samo 4% u Rijeci. Desetak tisuća građana u Hrvatskoj živi u neljudskim uvjetima. Za beskućnike u prihvatilištima ima tek 450 mjesta. Na ulici su mnogobrojni hrvatski branitelji, djeca bez roditeljske skrbi, ovisnici, stariji ljudi bez potpore obitelji. Među njima je i Juraj, koji je svoj krov nad glavom pronašao u riječkom prihvatilištu za beskućnike. Ja sam iz Čakovca, pa su mene ovdje ovi prihvatili, sad sam očekivanja da dobijem mirovinu, a evo, 64 godine, nemam gdje posla više dobiti i nemam šanse, a ovako, ovo je super. Imate sve, kakvi su vam uvjeti? Sve u redu, ima 2 puta obrok na dan, onda ima kupanje, ima spavanje, televizija se gleda, ako se eventualno nešto, svega ima. Na tribini koju je u Riječkoj gradskoj vijećnici u povodu 6. obljetnice rada organiziralo Riječko prihvatilište za beskućnike Ruže Svetog Franje, istaknuto je kako je u hrvatskim zakonima problem beskućništva i dalje nedefiniran. To se najbolje vidi kod ostvarivanja prava iz sustava socijalne skrbi. Koliko i kako će financirati lokalna uprava i samouprava rad prihvatilišta, kako riješiti prijavu boravka i onih korisnika koji borave u prihvatilištima, kao i kako smanjiti njihov boravak u prihvatilištima koji nije stalni boravak nego je privremeni i kako ostvariti svoje pomoći za uzdržavanje i pomoći za stanovanje, što bi im pomoglo uvelike da što prije budu integrirani putem radnih terapija, projekata koje rade organizacije civilnog društva kao što smo mi, ali u suradnji sa svim institucijama u državi Hrvatskoj. Iz ministarstva su poručili kako im nije cilj preuzeti financiranje privatnih prihvatilišta, već da je potrebna decentralizacija. I zakonom je jasno propisano na koji način država skrbi o beskućnicima i tko financira prenoćišta, odnosno prihvatilišta za beskućnike. Iz nacionalne mreže za beskućnike poručuju kako nejasnoća u skrbi o beskućnicima ima mnogo, stoga zakon treba što prije razraditi kako bi se po njemu počelo djelovati. Mi u stvari, na primjer, u Zagrebu radimo ilegalno, kao i sva druga. Mi nismo registrirani. Danas sutra da se nešto dogodi, mi smo u problemima. Ne možemo biti registrirani jer nisu doneseni podzakonski akti. Sad čekamo treći zakon. Treći zakon će opet reći u roku godinu dana treba donijeti podzakonske akte i izgubili smo svi 3 godine, a mi radimo. I bilo bi najbolje zatvoriti prenoćišta i ljudi nek idu, odnosno postojeći sustav nek ih nekako riješi. Riječki bi beskućnici uskoro mogli računati na smještaj u još jednom prihvatilištu. Utvrdili smo da postoji potreba za još jednim prihvatilištem koji će biti privremeno za privremeni smještaj osoba za resocijalizaciju i za pomoć u njihovim životnim tegobama. Tako da očekujemo za koji dan bi se trebalo otvoriti. Prihvatilište će voditi udruga Oaza i imat će mogućnosti smještaja 15 korisnika. U proteklih 6 godina kroz prihvatilište Ruže Svetog Franje prošlo je 400-tinjak korisnika. Ovakvi su smješteni kapaciteti sve potrebniji, budući da beskućnika svakim danom ima sve više. Mnogo je onih bez krova nad glavom koji žive, a ponekad i umiru na ulici. Crkva u Hrvatskoj